Suljo Smajić iz Bašigovaca na svojoj farmi ima 45 muznih grla za čiji opstanak svake godine sije, 14 hektara kukuruza za silažu, 4 hektara strnih žita te velike količine sijena. U sjetvu je i ove godine uložio mnogo novca. Bez mog rada, samo onaj, znači, mineralna đubriva, sjemenski kukuruz i herbicidi. 20.200 marak sam ja uložio za to samo. Duplo više u proljetnu sjetvu su uložili Glibanovići iz Gornjih Živinica. Moja sjetva košta između 50 i 70 hiljada. Novac je uložen, ali se sjetva ne može završiti. Oko 40% planiranih površina u Tuzlanskom kantonu zbog kiše još uvijek nije zasijano. Ja nisam ni 50% svoje sjetve završio što se tiče kurza. Da, to mogu reći. Posio sam nekih 6 hektara, imam još 7 hektara da osam da posijem. Ni usjevi koji su posijani nisu u dobrom stanju. Na nekim parcelama su kukuruzi nikli gdje smo trebali da odradimo agrotehničke mjere, to je prskanje od korova. Međutim, evo ja sam pokušao juče, međutim nisam uspio jer stvarno su parcele mokre. I troškovi sjetve i njen neuspjeh će biti fakturisani poljoprivrednicima budući da poticaji sa federalnog nivoa vlasti kasne 8 mjeseci. Zbog toga su se farmeri obratili federalnom resornom ministru. Gdje smo mu skrenuli pažnju baš na ovu situaciju, baš na te isplate gdje farmer treba da dobije te novce nekad u martu, u februaru gdje baš ta trebaju za nabavku repromaterijala. Uz neuspjeh proljetne sjetve država ima problem koji se ponavlja posljednjih godina, porast poticaja koji bi trebao pomoći farmerima iskoriste otkupljivači koji istovremeno smanjuju otkupne cijene, naročito kada u ponudi ima mlijeka iz uvoza. Mi ćemo jednostavno tražiti uvođenje prelemana gdje će se faktički uvozna roba oporezovati, to jest litar mlijeka će biti 25 fenigi skuplji onaj koji dolazi iz uvoza. Tako da će naše mlijeko biti konkurentno mlijeku iz uvoza. Od federalne vlade će se tražiti i zaštita otkupne cijene mlijeka, ali i drugih domaćih proizvoda. Neko oni smanje cijenu mlijeka, mi jednostavno ćemo obustaviti isporuku mlijeka. Me neće biti žao prosipa svoje mlijeko mjesec dana, apsolutno. Neću ništa izgubiti, neću ništa ne dobiti. U međuvremenu za grla koja su u stajama treba proizvesti hranu, što nas vraća proljetnoj sjetvi koju farmeri pokušavaju završiti uprkos lošim vremenskim prilikama. A bila je obećavajuća i u poređenju sa prošlom godinom veća za 80 hektara. Plan proljetne sjetve ove godine u Tuzlanskom kantonu predviđao je zasijavanje blizu 49.000 hektara žitarica te povrtnog, industrijskog i krmnog bilja.